Pa drago mi da ste to pitali. Drago mi da ste to pitali. Kao prvo, to je jedina iznimka zapravo kad govorimo imovinsko-pravno od ovih 10 lokacija u samom sporazumu između grada, vlade i Zagrebačke nadbiskupije, jer za tu lokaciju postoji 15 godina stara obaveza ugovorna grada Zagreba da Zagrebačkoj nadbiskupiji osigura 4.500 kvadrata zemljište za izgradnju crkve u prvom mjesnom odboru Trnavske Savice. Znači, to je nešto što je ugovorna obaveza bez obzira na ovaj sporazum vezan uz maksimalno zemljište i grad Zagreb je mora ispuniti. Ja sam rekao prije 2 godine da ćemo je mi ispuniti. Ono zbog čega su građani prosvjedovali, a ja sam bio na tim prosvjedima, je bila konkretna lokacija te crkve u parku. Međutim, i tada sam govorio da nismo protiv izgradnje crkve bilo gdje u kvartu, niti u gradu u Zagrebu, naravno, nego konkretno na toj lokaciji i evo sada se to upravo potvrđuje. Znači, bit će izgradnje crkve, ali na drugoj lokaciji, ali bit će u tom kvartu, što je ugovorna obaveza grada Zagreba. Da, nemojte vi prosuđivati kako je naše biračko tijelo zadovoljno. Nemojte vi brinuti, jeste vi protiv sporazuma? E pa dobro, onda... Gledajte, znači ponovit ću još jedno, znači na pola lokacija je već ucrtano u GUP-u da se tamo mogu jedino graditi sakralni objekti. Tako da, a objasnio sam i što se tiče Trnavske Savice. Znači, ono što apsolutno mi kao gradska vlast stojimo. Po Ustavu, sloboda vjeroispovijesti je jedna od ustavnih vrednota. Vjerske zajednice, kako Katolička crkva, tako i druge vjerske zajednice, poput recimo Islamske zajednice koja na Borovi gradi objekt, imaju pravo graditi vjerske objekte u gradu Zagrebu i u tom smislu ne vidim ništa sporno. Molim? Ne, nije, nego ste vi mislili da sam ja netolerantan prema svima, ono, pa ste tako me tako u medijima i prikazivali, a sada se upravo dolazi do onoga što sam i tada govorio, što se može i dokazati. Slušam. Znači, naša obaveza upravo... Naša je obaveza vezana za Trnavsku Savicu i naša obaveza je vezana za prostorno-planske preduvjete za realizaciju tamo gdje nisu D8 i tamo gdje se iz bilo kojih razloga imovinsko-pravnih, jer država možda neće uspjeti otkupiti sva ta neka privatna zemljišta, onda moramo naći zajedno alternativnu lokaciju. Kako može se naći alternativna lokacija bez grada Zagreba? A mi smo ti koji definiramo prostorne planove. Da li to slučaj grada otkupuje pa daje? Ne. Ne, uvijek je obveza što se tiče otkupa na državi, jer je po Vatikanskom sporazumu država ta koja obeštećuje za povrat imovine crkvu, ne grada.